Hvaljeni su Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Razlog nade. Peta je Vazmena nedjelja. Iz Evanđelja po Ivanu. Pošto Juda iziđe iz blagovališta, reče Isus. Sada je proslavljen sin čovječi, i Bog se proslavio u Njemu. Ako se Bog proslavio u njemu i njega će Bog proslaviti u sebi i uskoro će ga proslaviti. Dješice, još sam malo s vama, zapovjed vam novu dajem. Ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Tako i vi ljubite jedni druge. Po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge. Dragi zaljubljenici u Riječ Božju, peta korizmena nedjelja već je i za nas lijep dio i vazmenog vremena i vazmenih nedjelja i dobri pastir. A evanželje ovogodišnje pete vazmene nedjelje vraća nas u dvoranu posljednje večere. I to, kako i samo evanželje spomenje na početku, u trenutak kad je Juda otišao. U trenutak kada je Juda napustio blagovalište. U redku samo prije toga evanđelist Ivan spominje i podcrtava bila je noć juda izlazi u tu noć juda odlazi juda ulazi u izdaju isusovo svjetlo snaga njegovog svjetla i njegove, njegova, njegova blizina bilo je toliko snažno da, da juda to nije mogao izdržati nije mogao prihvatiti nije mogao živjeti u toj snazi svjetla i odmiče se izlazi van izlazi u noć izlazi u izdaju juda odlazi a isus govori o proslavi sada je čas sada se proslavlja sin čovječi nije li malo neprilično u ovom trenutku govoriti o proslavi u trenutku kada, kada je izgubio jednog učenika zar ne bi bilo logičnije u ovom trenutku govoriti o porazu o gubitku kako to da isus baš u ovom trenutku govori o proslavi proslavlja se bog proslavlja se božja ljubav koja je toliko velika da je iznad svih naših tama božja ljubav koja ljubi judu i u trenutku njegovog odlaska i u trenutku njegove izdaje i takvom judi Isus pruža zaloga i hrane, zaloga i ljubavi. Isus ni njega, ni nikog od nas, niti unaprijed, ali niti poslije, ne križa, ne odbacuje. Znam, ti ćeš me jednog dana izdati. On je i za judu to znao. Znao je put njegovog života, ali ga nije unaprijed nimalo obilježavao. Čak i i u ovom posljednjem trenutku kada Juda izlazi Isusova ljubav se ne povlači. Isusova ljubav ide za njim, Isusova ljubav ga prati. Isusova ljubav prekriva sve naše izdaje. Isusova ljubav se proslavlja, proslavlja se u križu, proslavlja se u smrti, proslavlja se u daru svoga života. Križ je ta proslava Božja ljubav je vrhunsko mjerilo na koje smo pozvani, pozvani živjeti. Ljubite jedni druge. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Kaže Isus, to je nova zapovjed. Nova zapovjed. To je nov način života među njegovim učenicima, odnos ljubavi. Ne ljubite jedni druge koliko budete mogli ili što više budete mogli nego ljubite jedni druge u onoj mjeri onako onoliko kao što sam ja vas ljubio. Zapovijed je nova jer je nova mjera ljubavi. Do sada je bilo do tog trenutka ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Sada je ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. A Isus ljubi mene više nego što ja ljubim samoga sebe nova je mjera i nov je onaj koji tu mjeru daje, tu zapovjed to od mene traži i pred nas stavlja. Zapovjed ljubavi nekako nam ne ide zajedno i nešto se u nama buni kada uz ljubav stavljamo zapovjed. Zar ne da pomislimo da, da zapovjedi da okviri guše ljubav i onda kada se ljubav zapovjeda, onda se gubi ljubav postaje nekako naređena, prisiljena, gubi se spontanost, gubi se možda i sama ljubav. Ali Isusova zapovjed nije neka prisila. Isusova zapovjed je poziv i dobro je da stoji u okvirima zapovjedi, ne samo da je poziv, nego je i dar, jer zapovjed priječi da se izgubi nekakva naša sloboda izbora, trenutka u kojem nam paše ljubiti, u kojem nam ne paše ljubiti, da to prepustimo našem trenutnom raspoloženju, našem sviđanju. Čas mi se sviđa, čas ne ljubiti svoga bližnjega. Ne, Isus traži, inzistira. Želimo li biti njegovi učenici? Želimo li biti prepoznati kao njegovi učenici? To je nužnost tom smislu je zapovjed nešto bez čega jednostavno ne možemo i nešto bez čega sve, sve pada, sve se ruši, sve nestaje. Ovo vazmeno vrijeme želi nas pozvati i izazvati u nama taj način života, takve odnose, prema našim bližnjima, prepoznavati u Isusu tu mjeru ljubavi. Znam nažalost u raznim trenucima života Čovjek sumnja u Božju ljubav. Ne samo da sumnja u njegovu ljubav, nego sumnja da Bog uopće i zna za mene. Do te mjere kreće ta sumnja, pa možda ga čak i nema. Jer se osjećam nekako prepušten i napušten. Valja samo pogledati križ. Valja samo pogledati tu mjeru Isusove ljubavi. Ona nam govori o toj mjeri ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio a križ najbolje i najviše govori o toj ljubavi isusove raspete ruke probodeni bok govori o toj ljubavi o mjeri božje ljubavi prema nama možeš li to shvatiti možeš li u svoje srce uopće primiti toliku ljubav isus nas poziva na mjeru koja nas nadilazi na mjeru koja je za nas ljude jednostavno nestvarna, pa ja ću se usuditi reći i nemoguća. Pogotovo onda kada to pokušavamo, trudimo se, idemo naprijed vlastitim snagama, kada ja nekako u sebi stvaram određeni pritisak, trud, napor, kroz molitvu ili ne, da, da ljubim više. Valja otvoriti svoje srce. Dopustiti da ta Božja ljubav ljubav kojom Bog mene ljubi uđe u moj život. Tada to postaje moja ljubav, tada to postaje i moja snaga. Tada mogu ljubiti svoga bližnjega. Tada mogu ljubiti i judu. Tada mogu ljubiti i one koji mi čine zlo. Tada mogu ljubiti i svoje progonitelje i mrzitelje. Tada mogu blagoslivljati one, one koji me proklinju. Tada mogu ljubiti i Petra koji me zataji, tada mogu ljubiti, da mene poznaje, tada mogu ljubiti i judu koji me izdaje, koji me se odriče, koji me prodaje. Samo ukoliko u svome srcu imam Isusovu ljubav, samo ukoliko si dopustim biti ljubljen, da, mi tu ljubav ne zaslužujemo. Zato sam i rekao, ta ljubav, pa i sama zapovjed je dar. Bog ti daruje svoju ljubav ne traži tvoje zasluge bog te ljubi ljubi svakog od nas onakvim kakvi jesmo ne čeka od nas nekakvu promjenu nego nas ljubi u trenutku našega života ljubio je judu i u trenutku kad je izlazio izlazi u mrak evanđelje bilježi da, da sam isus govori da mu je srce da mu je duša potresena Potresena mu je. Njegovo srce, njegovo, njegova duša krvare zbog ljudinog odlaska, zbog ljudine izgubljenosti. Ali Isus ne, ne govori i za judu, ah, nekad, nek te voda nosi. Mogao si i prije kad si takav. Propao je sav trud, sve ono što sam ulagao u tebe. Mogao sam nekog drugog pozvati na tvoje mjesto. Zauzeo si mjesto, zauzeo si prostor, stolicu, vrijeme isus trud oko svakog od nas ne doživljava izgubljenim isus judu ne doživljava izgubljenim juda sam sebe gubi juda sam sebe isključuje ne isključuje ga isus ne odbacuje ga isus juda sam ulazi u mrak ulazi u tamu i dopušta da ga tama obavije ostali učenici Možda u tom trenutku posljednje večere još uvijek mnogo toga ne razumiju, ali ostaju tu. Ostaju uz Isusa. Kao što je Petar jednom rekao, a nemamo kamo otići. Mnogi su odlazili, gotovo svi su otišli. Isus pita i njih: "Hoćete li vi otići?" A Petar Petar odgovara: a "Kamo? A kome? Nemam kome drugome. Nema drugog puta za mene osim Isusovog puta, osim tvoga puta, Isuse." Znam Plaši me taj put jer je to put križa i ti govoriš o trpljenju, govoriš o umiranju. Bojim se ostati bez tebe, ali nema drugog puta. Nema drugog izvora svjetla. želimo ostati u tvome svjetlu. Želim ostati u zajedništu s tobom. Želim ostati u tebi. Neka nam gospodin pomogne da, da budemo slobodni od svih tama koji se nekako žele uvući u naše srce. Od tama naših kušnja od tama svih napasti koje, koje nas žele zaplašiti snage isusovog svjetla i bježimo u, u noć bježimo u mrak uskrsno vrijeme je vrijeme svjetla uskrsno vje, vrijeme i sam uskrs uskrs isus želi unijeti svjetlo u sve tvoje tame da u tvoje tame u moje tame u sve zakutke našega života i želi nam dati novi život. To je taj uskrsli život. To je taj život po kojem nas svijet može jedino prepoznati. Ne po vanštini, nego po ljubavi. Ljubavi nas međusobno. Nas koji smo njegovi učenici. A onda i po ljubavi prema svijetu. Ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Gospodine Isuse, pomalo se bojimo reći riječ juda u nama. Ali je juda i u nama. Juda koji koketira s mrakom. Juda koji voli stajati na vratima. Juda koji voli otići pa se vratiti. Činio je to i kad je odlazio do velikih svećenika sa željom da te proda. Vraćao se. Ali je njegovi posljednji koraci bili su trajni ulazak u noć, u mrak. Spasi nas i čuvaj nas, Isuse, mraka koji ulazi u naše srce. Oprosti što se bojimo Tvoje blizine i Tvoga svjetla. Oprosti što se bojimo Tvoga puta, što se bojimo Tvoje ljubavi. Oprosti što se bojimo zahtjevnosti Tvoje ljubavi, Evo i ti sam kažeš, to je zapovjed. Jednostavno, želiš li biti moj učenik, moraš krenuti tim putem. Moraš, nema drugog puta. Bojimo se zahtjevnosti. Mi želimo živjeti nekako kako nas trenutak nosi prema trenutnom raspoloženju, trenutnom oduševljenju ili mlakosti, kad nam paše i ne paše. Zato i jesmo i nismo, čas jesmo, čas nismo. Dižemo se i padamo. U nama ima i tvoga svjetla, ali ima i mraka. Danas Isuse, molimo te oslobodi nas mraka. Neka tvoje svjetlo, tvoja ljubav uđe u naš život, obasjaj naše živote. Oslobodi nas od straha, ljubavi, ljubavi koja se potpuno predaje. Oslobodi nas straha pred mjerom tvoje ljubavi ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio daj nam upoznati tu mjeru tvoje ljubavi svaku kap tvoje krvi i svaki dah života koji si prolio za nas na križu ti uskrsli isuse obnovi naše živote zacijeli sve naše rane straha naše siromašne ljubavi ljubavi koja se boji daj nam zaživjeti puninom mjere tvoje ljubavi da ljubimo jedni druge kao što si ti ljubio nas. Poštovani gledatelji Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Razlog nade. Bila vam lijepa, sretna, ispunjena Božjom ljubavlju i vašom ljubavlju ova peta vazmena nedjelja. Ostanite uz program Laudato televizije. Hvaljen Isus i Marija.